Pozdrav svima! Ovog puta sam vam odlučila pokazati naš prvi susret sa obnovom vrtne garniture od punog željeza, stare preko 60 godina. To je značilo da je u vrlo lošem stanju, puna hrđe, ali mi smo u njoj vidjeli potencijal nakon bojanja. Da bi se obojala, bilo je prvo potrebno skinuti staru boju, što smo odlučili pokušati napraviti sa dvije vrste kemikalija paralelno kako bi usporedili koja kemikalija će bolje napraviti posao. Nakon dvije ture premaza i dalje nismo imali uspješan rezultat, odnosno kemikalije nisu uspjele napraviti svoj posao. Tu smo saznali da je ova garnitura već jednom obojana prije nekakvih 25 godina sa bojom čija se namjena ne zna, ali vidi se da je bila dosta kvalitetna obzirom da je držala nekoliko desetljeća i da je nama zadala pravu glavobolju dok smo je uspjeli ukloniti. Uklanjali smo je sa različitim alatima i tehnikama, od multifunkcionalnog alata sa nekoliko različitih nastavaka do čeličnih četki koje idu na bušilicu i šlajferice sa najgrubljim brusnim papirom granulacije 40 i u konačnici samim skalpelom. Uklanjanje boje skalpelom je vrlo dugotrajan i detaljan proces koji se nama u ovoj situaciji činio kao najbolje rješenje sa kojim smo kroz nekoliko dana uspjeli ukloniti većinu boje, za čime smo dobili odličnu bazu za pjeskarenje. Za pjeskarenje smo odabrali kvarcni pijesak granulacije od 0,3 do 1 mm, sa čime smo vrlo lijepo uspjeli zagladiti površinu željeza i ukloniti preostale tragove boje. Sjedala, rukonaslone i površinu stola smo nakon brušenja sa šlajfericom u cijelosti prekitali sa dvokomponentnim autokitom kako bi zapunili sve neravnine i rupice, a nakon što se kit osušio, ručno smo prebrusili cijelu površinu sa finim brusnim papirom granulacije 240. Obzirom da je ova garnitura napravljena od punog željeza, za čišćenje nismo koristili vodu, već nitrorazrjeđivač i krpicu, a posao bi jednako dobro napravio i aceton, iz tog razloga što je bitno odmastiti površine, a da se pritom ne stvara korozija. Kada bojate namještaj ili nešto drugo što ćete držati vani izloženo vanjskim uvjetima, vrlo bitno je da ne odaberete boju na vodenoj bazi, već da to budu sintetičke ili nitro boje. Kako smo mi ovaj tjedan imali jako loše vrijeme, puno vlage i kiše, mi smo odabrali nitro boju zato što se ona vrlo brzo suši neovisno o vanjskim uvjetima. Bojanje uvijek započnite nanošenjem temeljne boje koja je na istoj bazi kao što će vam biti i prekrivna boja. Uzmite u obzir da su sintetičke i nitro boje vrlo neugodnog mirisa i vrlo otrovne, stoga je potrebno što bolje zaštititi kožu korištenjem rukavica, naočala i maske za disanje, a idealno bi bilo cijeli postupak obaviti na otvorenom ili u prostorima koji imaju dobru ventilaciju. Iako nam je ova obnova oduzela dvostruko više vremena od planiranoga, mi smo u konačnici zadovoljni sa rezultatom i oduševljeni sa bojom mladog maslinovog ulja.